potpisujemo ugovor sa tvrtkom Lear, koja je dobavljač u automobilskoj industriji, danas ću spomenuti temu elektronskog naručivanja ili ti e-procurementa, koje preko Primotronika u suradnji sa RS Componentsom možete vrlo lagano ostvariti. Što je e-procurement ili elektroničko naručivanje? To je način da se automatizira i što lakše nabavlja dijelove koji su vam potrebni za vaše održavanje proizvodnje, za što smo mi zajedno sa RS Componentsom specijalist. Kod nas dobijete uvijek 800.000 različitih proizvoda u roku od, dok si rekao, keks skoro. U Zagrebu sljedeći dan. Znači, RS Components, Primotronik i Lear potpisuju ugovor u kojem će Learu biti omogućeno da djelatnici održavanja, djelatnici R&D-a, djelatnici nabave samostalno mogu naručivati u web shopu, a pritom nabava ima kompletnu kontrolu troškova i ima kompletni nadzor nad tim što se zbiva. Znači, nabava se može baviti strateškim proizvodima, tipa tranzistorima koji ne dolaze već tjednima i gdje treba ganjati proizvođača u Kini, a ne mora se baviti odvijačem kojeg treba djelatnik nabave da bi stroj radio. A cijela stvar je objedinjena u našem web shopu, gdje djelatnik preko takozvanog punch-out sistema može samostalno naručivati. Taj punch-out sistem je jedna od opcija koju mi imamo što se tiče elektroničke nabave. Znači, jedna je punch-out u kojem je naš webshop integriran sa vašim ERP-om. Druga je elektronički računi, gdje vam i računi idu automatski, tako da ne morate unositi, prenositi PDF-ove, nešto što vam već poznato sa e-računa. I možete i postavljati elektroničke narudžbe, što vam je onda potrebno ako imate godišnje neke potrebe, to možete postaviti. Ali danas fokus na punch-outu i sve što kod punch-outa se događa, mi pripremimo okvir, a vaš djelatnik će dobiti korisničko ime, lozinku i koristi naš web shop kao da je bilo tko drugi. Može naručivati, vi iz nabave imate kontrolu jer možete setirati mjesečne, godišnje limite, možete reći ove stvari može naručivati, ove stvari ne može naručivati, a vaš djelatnik u održavanju ili vi koji ste u održavanju možda pa slušate ovo, vi možete jednostavno reći ok, treba mi taj odvijač, a ne kad ja šaljem to u nabavu dobijem nešto, a ne dobijem profesionalni alat koji mi treba. Zato sljedeći tjedan potpisujemo s Learom, a ako ste vi zainteresirani za ova rješenja i želite pojednostaviti vaše sisteme naručivanja i preći u digitalno doba, kontaktirajte nas, tu smo, možemo to vrlo jednostavno i sa vašom firmom ostvariti.